U svakom slučaju, puno je posla za projektnog menadžera u području upravljanja ljudskim resursima. Prema mom iskustvu, to nije nužno i omiljeni dio posla za projektnog menadžera, pa dio toga pokušava ipak ponekad prebaciti na suradnika. To je sasvim u redu, ako stvari funkcioniraju. Međutim, postoje tri glavna zadatka koje projektni menadžer jednostavno mora odraditi sam. To su prva selekcija, dakle traženje i odabir, više odabir nego traženje kandidata, potom područje plaća i nagrada i motivacija. Dakle, selekcija. To što znamo, to je prilika, jedinstvena prilika za utjecaj na to tko će nam biti u timu. Jedinstvena prilika za utjecaj na to o koga ćemo se osloniti i o kome će ovisiti naš uspjeh. Međutim, to je prilika za vrlo jasnu komunikaciju o očekivanjima. Vrlo jasnu komunikaciju o tome što mi kao projektni menadžer očekujemo od svakog od članova tima i što oni mogu očekivati od nas, odnosno od rada na projektu. Također, dobro je tu saznati, kao što je i Mirna rekla, što očekuje svaki član tima koji nam se prijavi ili s kojim razgovaramo o suradnji. Ono što je posebno važno ovdje naglasiti je da, za razliku od redovne organizacije, gdje vi možete si priuštiti pogrešku ili možete odgoditi odluku, dakle uzmete čovjeka za rad na određeno vrijeme ili uzmete ga na probni rad, u projektu nemamo takav luksuz. Dakle, ono što odlučimo na početku projekta, s tim živimo ostatak vremena. Proces selekcije treba biti prilagođen potrebama i zahtjevima projekta. Dakle, kao što znate, možete birati ljude putem internog natječaja, eksternog natječaja, iz baze konzultanata, možete linijskom menadžeru prepustiti prijedlog toga tko će raditi na vašem projektu. Međutim, koju god odluku donesete, bitno je da je ona prilagođena tome za koje pozicije u projektu birate ljude. Koliko će trajati projekt, koliko ljudi uopće birate. Vrlo vjerojatno će kombinacija tih načina izbora ljudi biti ono što ćete, o čemu ćete na kraju odlučiti. Dakle, osim samog procesa selekcije koje je divan, krasan i bitan, bitni su nam kriteriji. Ova prva skupina kriterija nešto je što projektni menadžer uglavnom prepoznaje ili zna već pišući projektne dokumente, već definirajući obuhvat projekta. Dakle, to su znanja, vještina, sposobnosti, iskustvo, način rješavanja problema, način rada, suradnja u timu itd. Ono što bi tu dodatno naglasilo je važnost kemije. Dobre kemije između članova projektnog tima i dobre kemije između svakog pojedinog člana tima i voditelja projekta. To posebno dolazi do izražaja u onim težim vremenima. Također, unutar organizacijskim projektima bitan je i adekvatni angažman. Kod izvan organizacijskih projekata, u principu, tu se ne događaju greške. Međutim, unutar organizacija često spazimo neku osobu koja je na juniorskoj poziciji, pa toliko želimo da radi na projektu, da ne samo da odlučimo ponuditi joj posao na projektu, nego ju i unaprijedimo. Projekt nije ni mjesto ni vrijeme za eksperiment. Svakako trebamo unapređivati ljude, davati im složene zadatke, povećavati im plaće, sve to stoji. Međutim, na projektu bi neke stvari trebale biti predvidljive. Isto tako, ako imate seniora koji vam je izvan projekta, treba ga održati na seniorskoj razini i unutar projekta. Nešto što je meni osobno uvijek bilo ne tako dragi posao, bio je traženje suglasnosti linijskog menadžera da nam da svog suradnika da radi na projektu. E sad, to je vrlo bitno. Ne samo zbog uvjeta rada tog našeg suradnika i to u kojem će stanju on nama dolaziti na rad na projekt, nego isto tako i zbog ukupnog buy-ina koji projekt ima. Dakle, potpore u menadžmentu koji će naš projekt imati. Motiviranost kandidata još jedan
od, jedna od stvari koje trebamo saznati upravo u procesu selekcije, jer to je mjesto i vrijeme gdje trebamo reći ili doviđenja ili odlučiti o suradnji. Dakle, koji su motivi kandidata? Može biti novac, može. Novo iskustvo, prilika za učenje, dobra stavka u CV, želja za promjenom. Dakle, niz je mogućih faktora koji motiviraju ljude da žele raditi na projektu. E sad, koji su dobri motivatori, koji nisu? Pa svi su jednako dobri ili jednako loši. Međutim, pod dva uvjeta. Prvo, da smo sigurni da naš projekt može odgovoriti na tu želju ili potrebu koja je iskazana tim motivom. I svakako druga stvar, a to je da je motiv dovoljno jak, da znamo da će čovjek dati svoj maksimum na projekt. To nas dovodi do pitanja plaća i nagrada. Dakle, kako definirati pitanje plaća i nagrada na projektu? U unutar organizacijskim projektima javljaju se neke zamke u stvari, koje se uporno ponavljaju. Prvo, pitanje da li nagraditi samo uspješne projekte. Odgovor je naravno. Međutim, kod nekih dugih i mučnih projekata čini se da projektni menadžer silno želi nagraditi i članove projektnog tima, iako projekt ne funkcionira kako bi trebao. Dakle, to je više nekakva naknada, nadnica za frustraciju i nezadovoljstvo što stvari ne idu kako bi trebao. Drugo je kriterij nagrađivanja i koliki je čiji doprinos radu na projektu. Pitanja, dakle, ovaj kolega je silno puno radio i radio je za troje drugih. To se ne bi trebalo događati. Poslije ćemo reći kako riješiti tu dvojbu. U svakom slučaju, ako se kao kriterij nagrađivanja ili plaćanja pojavi postotak radnog vremena koje je netko proveo radeći na projektu, možda bi taj kriterij trebalo staviti u neki drugi kontekst. Možda bi, ne bi mu trebalo dati prioritet i najveću važnost. Također, ono što se događa u organizacijama, da nitko na kraju ne planira taj budžet za nagrade. Gotovo da svi prešutno očekuju da će se on negdje pojaviti. Zašto? Možda na početku se bojimo da će nam odbiti. Pa možda ako ni ne pitamo, možda ipak nećemo dobiti neka odgovor, pa se tokom vremena pojavi. U principu ne pojavljuje se. E sad, ono što treba činiti kod teme plaća i nagrada, ključna je riječ unaprijed. Dakle, unaprijed dogovoriti postotak radnog vremena svakog suradnika na projektu. Dakle, unaprijed dogovoriti i postotak, ali i raspored radnog vremena na projektu. To će nam puno olakšati organizaciju i daljnji rad. Naravno, to možemo i mijenjati kako ide projekt, međutim, dobro je neke konture imati na početku. Potom utvrditi dnevnicu. Ako su to vanjski projekti, naravno, postoje tarife, pregovori, to ćemo negdje pregovarati. Međutim, na unutar organizacijskim projektima dobro je da osoba prima onu plaću koju prima i u svom redovnom radu. Definirati postoji li mogućnost bonusa, uvjete i kriterije isplate bonusa. Ako ne postoji mogućnost nagrađivanja, ma i to je u redu. Ljudi primaju plaću za svoj rad, a imaju neke druge načine i neke druge razloge zadovoljstva u radu i radu na projektu. Međutim, ako postoji mogućnost, potrebno je definirati odmah. I odmah iskomunicirati kriterije uspješnosti projekta i kriterije uspješnosti pojedinca koji radi na projektu. E sad, kriterije uspješnosti projekta. Završiti projekt u zadanim rokovima, na vrijeme, sa očekivanim ishodom, sa očekivanim rezultatom. To je u redu. Moguće je da ćemo za potrebe nagrađivanja ipak htjeti dopustiti i neka odstupanja. Neka odstupanja za koje članovi projektnog tima ne mogu biti odgovorni. Ako želimo dopustiti odstupanja, potrebno ih je definirati odmah. Idemo uključiti osobu koja nam je zadužena za upravljanje rizicima na projektu u definiranju kriterija uspješnosti projekta. Ali dobro je znati unaprijed na čemu smo. Također, kriteriji uspješnosti pojedinca su bitni.
kako ih definirati, uskoro ću dati jedan primjer, međutim ono što je bitno je zadati svakom pojedincu ciljeve. Dakle, ako definiramo ciljeve i očekivanja i rokove svakom suradniku koji radi na projektu, kasnije se nećemo uplesti u zamku tko je više radio, tko je manje, tko je više doprinio ili tko je manje doprinio uspjehu projekta. Dakle, kako prijedlog jedno od mogućih rješenja, kako definirati plaće i nagrade na projektu. Ove tamnije brojke predstavljaju postotak radnog vremena, ako se dobro ne vide, pa uzmimo primjer ključnog stručnjaka koji nam radi sa 40% radnog vremena na projektu. Unutar organizacije 40% radnog vremena njemu je šef projektni menadžer. Ostalih 60% radnog vremena šef mu je njegov linijski menadžer. Dakle, za ovih 40% radnog vremena ciljeve mu treba dati njegov projektni menadžer. Na kraju razdoblja, na kraju projekta, svakako da će ga za te ciljeve i ocijeniti njegov projektni menadžer. To će biti utjecaj rada na projektu na ukupni bonus, odnosno nagradu za koju on može dobiti. Sad, naravno, u stvarnom životu neće nam se uvijek poklopiti razdoblje trajanja projekta, početak i kraj, sa nekim razdobljem ocjenjivačkog ciklusa unutar kompanije. Međutim, ovakav sustav bi onda trebalo prilagoditi, odnosno adaptirati. E sad, ono što je potrebno, plaću i nagradu inkorporirati u ukupno upravljanje rezultatima. Ako tvrtka nema vrlo jasnu i vrlo preciznu matematiku kojom računa benefit od projekta i iz toga izderivira visinu nagrada ili način nagrađivanja, puno je bolje definirati način nagrađivanja u sklopu onoga što se događa u redovnom poslu unutar organizacije. Naime, svaki projekt u stvari piše budućnost. I ljudi na svakom sljedećem projektu uspoređivat će sebe, uspoređivat će nagradu za koju se sad kandidiraju sa prethodnim projektima. Naravno, svi smatramo da ono što mi radimo je važnije, pa će i svakako smatrati da njihovi budući projekti su važniji od ovih koji se sad događaju. Funkcionirati kroz dvolinijsko ili višelinijsko upravljanje. Dakle, naravno, ako je moguće da je 50% koliko ja radim na nekom projektu, je meni šef isključivo projektni menadžer. Ostatak vremena šef mi je moj linijski menadžer, možda drugi projektni menadžer ako imam još 30% na nekom drugom projektu. Međutim, svakako vrlo dobro definirati odgovornost. I voditi računa o uspješnosti i pojedinca i cijelog tima. E sad, nije sve u novcu, naravno. Mirna je puno rekla o tome, pa ovo neće dugo trajati. Međutim, ponovo, jedno istraživanje također iz Harvard Business Review. Naime, istraživanje je objavljeno u broju Harvard Business Review-a za siječanj veljaču ove godine kao Breakthrough Ideas za 2010. Prenio ju je Project Management World Today. Ono što je rađeno, istraživanje o motivaciji na 600 menadžera. Dakle, 600 menadžera upitano je o tom što smatraju da motivira, da najviše motivira njihove ljude, njihove suradnike. Odgovor broj 1. Daleko na vrhu ljestvice bio je priznanje. Dakle, oni smatraju da je priznanje za rad, bilo javno, bilo jedan na jedan, ključ motivacije. Međutim, bili su sasvim u krivu. Višegodišnje istraživanje na stručnjacima iz različitih područja, gdje su ispitivanje njihove percepcija, motivacija, njihov učinak, pokazalo je da je motivator broj 1 napredak. Dakle, progres. Osjećaj da su se maknuli s mrtve točke. Možda često u organizacijama, u velikim organizacijama, dolazi do frustracije zbog toga što ne možemo vidjeti odmah rezultate rada. Ne možemo odmah vidjeti uspjeh. Pa često možda ljudi nakon radnog vremena idu lijepiti koverte ili klamati papire
čisto da dobiju osjećaj da su ipak nešto napravili. Dakle, ono što je bitno je osigurati ljudima napredak. Evo još par poruka iz Harvard Business Reviewa. Dakle, ključ motivacije uglavnom u rukama projektnog menadžera. I projektni menadžer je taj koji može osigurati smislene ciljeve i resurse i zaštititi ljude od irelevantnih zahtjeva. Bitno je izbjegavati kočenje napretka. Dakle, ljudi koji nam rade na projektu vrlo vjerojatno su već motivirani. I zaista ostaje možda složen zadatak, ali da ih se ne demotivira. Negativni događaji imaju puno jači utjecaj na emocije nego pozitivni. I ništa nije tako loše kao kad vas netko koči. Dakle, ukratko, ono što je ključno u smislu upravljanja ljudskim resursima za projektnog menadžera je pravilno odabrati suradnike. Ne zaboravimo da su korektivne mjere na projektima gotovo nemoguće. Osim što troše vrijeme, one stvarno i miču motivaciju, odnosno fokus cijelog tima sa projekta na tu osobu koju želimo zamijeniti u timu. Također, pravilno, a to znači jasno i jednostavno u stvari, urediti i na vrijeme komunicirati financijski aspekt rada na projektu. Bilo nagrada ili ne bilo nagrada. I silno se potruditi da svaki član projektnog tima ima ono što mu je potrebno za ostvarenje ciljeva, ono što mu je potrebno za kvalitetan rad. Hvala lijepo.